4. april. Bog nas jača kroz druge. Šimune, pazi. Sotona je dobio dopuštenje da vas može rešetati kao pšenicu. Ali ja sam molio za te da tvoja vjera ne malakše. Tako i ti, kada se jedanput vratiš k meni, učvrsti svoju braću. Luka 22 od 31 do 32. Šta je sa ostalih 10 apostola, ne računajući Judu? I njih je Sotona namjeravao prorešetati. Je li Isus molio za njih? Da, molio je za njih. Ali nije tražio od Oca da sačuva njihovu vjeru na isti način kao što je sačuvao Petrovu vjeru. Bog je slomio Petrovu oholost i samouvjerenost one noći kada se Petar našao u agoniji Sotoninog sita. Ali ga nije pustio, vratio ga je, oprostio mu, obnovio ga i ojačao mu vjeru. I tada Petrova misija postaje to da ojača ostalu 10. Kad se jedanput vratiš k meni, učvrsti svoju braću. Isus je providio za 10 time što je providio za Petra. Onaj koji je bio ojačan, postaje onaj koji ojačava. Ovdje imamo jednu veliku pouku za nas. Ponekad će se Bog izravno pozabaviti sa vama, jačajući vam vjeru u ranim jutarnjim satima dok svi ostali spavaju. Ali većinu vremena, možemo reći 90% vremena, Bog jača našu vjeru kroz neku drugu osobu. Bog nam šalje nekog poput Šimuna Petra koji donosi upravo tu milosnu riječ koju nam je potrebno čuti kako bi nastavili u vjeri. Neko svjedočanstvo o tome kako plać može potrajati noću, ali jutro donosi klicanje. Psalam 35, Varaždinska Biblija. Vječna sigurnost je zajednički projekat. Kad god vas Bog ohrabri obećanjem da vam vjera neće klonuti zbog Sotoninog rešetanja, tada primite to ohrabrenje i udvostručite svoju radost tako što ćete to koristiti da ojačate svoju braću i sestre, istom onom snagom kojom ste i sami ojačani.